Imajući u vidu da je gotovo 70% površine grada Prijedora ruralno područje i da na njemu živi oko 40.000 ljudi, kako ističe Danijel Egić, formiranje Odjeljenja za poljoprivredu i ruralni razvoj je jako dobar potez gradske uprave. Što se tiče nekog daljeg rada odjeljenja, postoje određeni tekući projekti, obaveze koje završavamo, dakle radimo kontinuirano. Jedna od važnijih stavki koje moramo u što kraćem roku završiti, to je hladnjača u Omarskoj. Zatim vrlo brzo se mora završiti, donijeti i pravilnik o podsticajima i mislim da su to aktivnosti na kojima ćemo raditi u narednom periodu. Cilj formiranja pomenutog odjeljenja je veća podrška poljoprivrednicima sa ovog područja, poručuju iz gradske uprave Prijedor. Ovo je jedan znak podrške poljoprivrednim proizvođačima i ljudima koji se bave poljoprivredom, da grad misli na njih i da su nam oni jako značajni i da postoji veliki potencijal u poljoprivredi. Očekujemo da će ovo biti jedan prvi korak u boljem razvoju poljoprivrede i odnosa grada prema poljoprivrednicima i da će u narednom periodu ta saradnja između odjeljenja i samih poljoprivrednika biti još bolja. Novo gradsko odjeljenje smješteno je u zgradi nove tržnice na Pećanima. Pozdravljam odluku gradskih vlasti koje su odlučile da odjeljenje za poljoprivredu i ruralni razvoj smjesti baš ovdje u upravnoj zgradi gradske tržnice na Pećanima, samim tim što je ova zgrada do sada bila nedovoljno iskorištena, a i ta mogućnost da poljoprivredni proizvođači će imati sada i priliku da vide gdje taj svoj konačni krajnji proizvod imaće mjesto gdje ga plasiraju. Odsjek za poljoprivredu je funkcionisao unutar Odjeljenja za privredu i poljoprivredu, koje je sada preimenovano u Odjeljenje za privredu i preduzetništvo, na čelu sa Radom Rosićem.